Evo, draga braće i sestre, današnja čitanja se mogu svesti na zajednički nazivnik poniznosti. Već u prvom čitanju vidimo da molitva poniznoga prodire kroz oblake i da je Gospodin uslišava. Psalmist poziva, nek čuju ponizni i nek se raduju. U evanđelju ovi carinik je također bio ponizan, svjestan svoje grešnosti, dopustio je Bogu da ga promijeni. Dakle, da bismo bili otvoreni Bogu, njegovom milosnom zahvatu, moramo biti ponizni. A što je to poniznost? Mislim da mnogi krivo doživljavaju poniznost, kao ne smiješ ti ništa raditi, po ničemu se isticati, držati se uvijek po strani, biti pasivan, šutiti. To nije poniznost. I najveći sveci koji su činili velika, silna Božja djela, bili su istinski ponizni, ali su činili velike stvari. Pavao danas kaže da je dobar boj bio i trku završio. Tko bi to mogao reći od nas? Kad bismo to možda rekli, neko bi mislio da smo oholi. Kako mi možemo reći da smo dobar boj bili i trku završili? Nije to Pavao mislio da je on to svojim snagama učinio, nego kasnije nastavlja i veliča Gospodina, priznaje da ga je Gospodin krijepio i da mu je on omogućio da je taj dobar boj mogao odigrati do kraja i Bogu služiti, jer je svjestan koliko je bio i grešan i koliko ga je Bog oslobađao od toga zla i da bez Boga nikad ne bi mogao biti tako uspješan u poslanju navještanja evanđelja poganima i svima koje je susretao i da nikad ne bi mogao biti istinski ponizan i u toj poniznosti reći dobar sam boj bio. Poniznost je predivna. Tu smo svjesni da sve što imamo je dar od Boga. I kada nešto dobro napravimo, Bog nam je darovao da to možemo dobro napraviti. Da možemo uopće i htjeti činiti dobro, dolazi od Boga. I snaga da to ostvarimo i da ustrajemo u dobru, sve je povezano sa milosti Božjom. I mi hvalimo i slavimo Boga ukoliko djeluje preko nas. Ukoliko i mi, poput Pavla, služimo Bogu i ako Bog dotiče druge ljude preko nas. I to je poniznost. Biti svjestan da ti je sve darovano od Gospodina i da bez njega ne bi mogao niti sebe spasiti, niti drugoga dotaknuti. I tu vas molim da svakim danom sve više tražite odnos sa živim Isusom u poniznosti. Isuse, dođi u moje srce, uzmi moje grijehe, posvećuj me, preobražavaj me, da ne budemo kao ovaj u evanđelju koji je mislio da je dovoljno dobar. Gledao je samo druge kako su loši, njihove mane, njihove grijehe, a za sebe je mislio da je savršen. Možeš si misliti što je savršen. Pavao je svjestan bio svoje grešnosti. Bilo je svetaca koji nisu poput njega bili veliki grešnici i progonitelji crkve, pa su opet bili svjesni da su veliki grešnici. Što bi bili bliže Bogu, možda bi bili svjesniji vlastite slabosti, ali bi još više veličali Boga. I tu kaže dominikanska velika svetica, sveta Katarina Sijenska, za sebe će reći, ja sam ona koja nisam, a ti si Gospodine onaj koji jesi. Toliko je duboko bila zahvaćena živim Bogom, da je u njegovom svjetlu vidjela jasno svoje grijehe koji su je se gadili i tu je rekla da je ona po sebi ona koja nije. Čak je rekla da je kćerka zloduha sama po sebi i nemoćna bez Božjega milosrđa koje je takvu grešnu ljubi i posvećuje. I na kraju je učinio tako velika djela po njoj. Jer shvatila je da ona sama po sebi ona koja nije, a da sa Bogom je ona koja jest, jer je On onaj koji jest. I tada je taj silni Bog činio svoja velika djela po toj malenoj, neznatnoj dominikanskoj trećoredici. Čak ni nije bila časna sestra, nego dominikanska trećoredica. A nevjerojatne stvari je Bog po njoj činio. I mnogi su se obratili na njezinu živu riječ. Ali temeljna odluka je bila poniznost. I onda se ona očituje prema drugima. Osoba koja je ponizna neće osuditi drugoga grešnika, nego će mu pomoći da se otvori Božjoj ljubavi. Pitam se kako su svetoga Franju, sigurno su ga mnogi osudili,
kršćani, pravednici onoga vremena, jeli, i tračali, vidi ga šta radi, kako troši očev novac, opija se, kako živi raskalašeno, sigurno su to mnogi svega osudili. A kasnije Franjo postao jedan od najvećih svetaca u povijesti crkve. Mi ne znamo šta je u dubini čovjeka i zašto možda radi nekad loše stvari. Prvo smo pozvani ljubiti ga i reći mu: Bog je veći od tvojih grijeha, nikad se ne zna što će biti od tebe. Prestani radi gluposti, dođi mu, ne boj se doći Bogu u poniznosti srca. A ono što blokira je ako nema poniznosti, ako mislimo da smo dovoljno dobri, da smo bolji od drugih, da se drugi trebaju mijenjati, a da se mi ne trebamo, e to blokira. I tu ostajemo u ulozi ovoga pravednika pod navodnicima iz Evanđelja, koji se udara u prsa kako je dobar i kako on posti i kako sve čini i on se ne treba mijenjati, a osuđivo je carinika koji je postao ponizan, skrušio se, izašao drugačiji iz hrama Božjega. Evo, želim vam svima da rastete u toj poniznosti, da se ne bojite stati pred Gospodina, jer on će vas oslobađati od svih vaših grijeha, rana i svega i činiti novim ljudima i drugi će to preko vas vidjeti. I onaj koji je istinski ponizan je istinski velik. Najponiznija je bila blažena djevica Marija i po njezinoj poniznosti i poslušnosti sam Bog je došao na svijet i utjelovio se i postao Bog za nas. Tako je Marija na neki način ključ za nas. Ako budemo poput nje ponizni i poslušni, Bog će se utjeloviti i u naše duše, u naša srca i po nama će dolaziti drugima. I tad ćemo moći sa psalmistom klicati: Gospodnja će mi hvala biti svakdan na ustima. Tad ćemo sve raditi njemu na slavu i uvijek ćemo biti s njime, sa Isusom. Evo tako neka bude. Amen.